Vjerovati znači gledati u dobro. Vjerovati znači misliti dobro. Vjerovati znači govoriti dobro. Vjerovati znači činiti dobro. Vjerovati znači željeti dobro. Hoćeš li obratiti neprijatelja? Želi mu dobro. Hoćeš li neprijatelj napraviti još goreg zločinca protiv tebe? Samo govori o njemu negativno. Drugim riječima, šta se to događa kad kažemo da vjerujemo? Postoji poslovica u narodu koja kaže ono u što vjeruješ, to ti se i događa. S jedne strane je to istina, a s druge nije istina. Ne događa se. Nego nešto drugo se naime tu ostvaruje. Kad ti vjeruješ u zlo, kada ti razaraš sebe. Kada ti stvaraš bolest u sebi. Ti stvaraš, dakle, ne da ti neko daje bolest. Jednako tako, kad ti misliš dobro, ti stvaraš dobro. Kad misliš zdravo, ti stvaraš zdravlje u sebi. Pazite, naglašavam, stvaraš. Jer rekoh malo prije neuroznanosti, kao i epigenetika i mnoge druge znanosti i biologija, već je to otkrila jasno. Ako misliš dobro, događa ti se dobro, ti stvaraš dobro. Jer si ušao u dobro. Ne možeš ući u svjetlo, a ostati mračan. Opravo vjerovati znači u svjetlo ulaziti neprestano. Gledati u svjetlo, biti u svjetlu, govoriti svjetlo i tako dalje. To znači, prema tome, dakle, kad ti vjeruješ u zdravlje, tada nije to da zato što vjeruješ u dobro, u zdravlje, pa onda te Bog liječi, ne. Zašto Isus govorio, vjera te spasila, ne Bog te spasio. Vjera te ozdravila, ne ja sam te ozdravio. Zašto? Šta se događalo? To da čovjek koji se okrne, kad su vidjeli Isusa da je činio velika čudesa i ozdravljivao druge, ljudi su dobili tako duboku sigurnost, oni gledali se, sa, ja sam već ozdravio, slijepa se znao, ja ću gledati. Pa drugi gledaju, ja ću gledati. On je ušao već u te prostore, dakle. I čim je ušao, njegov organizam reagira, njegov mozak, preko te vjere duha, dakle, mozak reagira, mozak šalje sve stanicama, dakle, ovaj, tu informaciju i zapovjedu. Jednostavno događa se. Jedan progledao drugi Ustao i hodao, treći da je ozdravio od svoje gripe i kojeg čega, dakle, svi su ozdravljivali. Zašto vidite? Jer je Isus bio tako čudesan, čudesan lik kojega kad si vidio ti si morao vjerovati. Zato sveci su nešto slično, vidite kao Isus. Zato volimo imati nešto od svetaca, da dodiremo možda nešto dio njihove haljine ili bilo šta drugo. Relikvije neke želimo imati od njih. Ona nas podsjećaju na sveca. A svetac je upravo bio u vjeri, to je vjeran čovjek. On je bio ono što je pozitivno i dobro i zato je mogao napredovati. Stvaraju u sebi život vječni koji mu Isus već darovao. Prema tome, dakle, svaki bolesnik kad počne vjerovati o dobro, kad počne gleda to Isa koji činu tolika čudesa, u njemu se dakle stvara jednostavno ta sposobnost da njegove stanice počinju se rehabilitirati, počinju se rekonstruirati. One jednostavno postaju zdrave i cijeli organizam zapravo mijenjaju. Zato imate toliko čudesa na grobovima svetaca, zato je to Isus činio neprestano takva čudesa. Zato su apostoli mogli činiti čudesa. Čak kad je Petar prolazio, neke pala sjena njegova samo na nekoga od bolesnika ozdravljivali su. Vjera je dakle stvaranje nečega novog. To mi stvaramo sebe. Kad ja vjerujem u zdravlje, tad ja stvaram zdravlje. To nije da moram moliti Bože daj mi zdravlje. Ne, ja ga stvaram. Jer čim vjerujem u dobro, a Bog je dobar, ja sam s Bogom. Čim vjerujem u zdravlje, a Bog je vrhunsko zdravlje i, i, i On je vrhunski lijek i vrhunski liječik. moramo da postajem zdrav. Tako da je dobrota zapravo istina. Da je to, to je jedna snaga stvaralačka u nama. Mi postajemo sami sebi liječnici i lijek. I to nije nešto, dakle, što bismo trebali vjerovati samo tako. To je nešto što znanost danas jasno nam kaže. Tu je istina. Ne možeš psovati, ogovarati, klevetati, mrziti. Ne možeš negativno govoriti. Ne, ne, ne možeš ne prestano govoriti samo o bolestima i smrti i slično I biti zdrav. Ne možeš. Ti si već bolestan antropološki, dakle, tvoja duhovna duša je već bolesna, tvoja osoba je bolesna, tvoj um i razum su bolesni, tvoja savjest je bolesna. I ne mora se odmah vidjeti na tijelu, ali ubrzo će biti to. Ali ti zapravo vegeta, vegetiraš. To je tijelo živi, ali ti si mrtav. Naprotiv kad se okreneš prva dobru, tada znanost kaže, neuroznanost, ali druge, tada se stanice obnavljaju. prema tome dakle to je jedno čudo gdje moramo jednostavno početi mi kršćani jer žao mi da mi kršćani članovi katoličke crkve ama baš nigdje ne pokazivo zašto bismo mi bili kršćani kao da nema ničega što i drugi ne bi imali A to nije dobro i zato treba učiti vjerovati zato treba imati hrabrosti tako vjerovati Sjeća se još prije 30 godina su mi govorili da u Japanu postoji neka vrsta sekta ili grupe ljudi koji svaki dan sjednu i samo misle dobro. Misle o tome da mogu biti zdravi. Su to su osobito bili bolesnici. Kažu da zaista se događalo čudesa Ne možeš misliti dobro, a da tebi ne postane dobro. Ne možeš misliti zločesto, a da ti, tebi ne postane zlo. to je zapravo čudesna vjera koju moramo polako usvojiti i razumjeti vjera te tvoja spasila vjera dakle nije nešto što bi meni od boga posredovalo lijek i zdravlje nego moja vjera stvara zdravlje rekoh time što ja vjerujem u zdravlje time ja dotičem zdravlja bog je apsolutno zdravlje time dotičem samoga boga Naravno, nastaje čudo. Budući da Isus i Boga, ne samo čovjek, tim što su ga ljudi gledali, što su gledali kako čini čudesa, oni su, oni su dobili u sebi upravo to da su mogli mirno vjerovati, da, i meni će se to dogoditi. Dodirnuli su božanstvo u Isusu u Kristu i zato su mogli ozdraviti. I kako dobro mislimo, mi dodirujemo samoga Boga. I tu je tajna zapravo svega što moramo polako, polako učiti. Vjerovati dakle znači stvarati ono što, u što vjerujemo. Kad mislim, govorim, čini dobro, tada doživljavam dobro. Koliko nam treba dugo još dok to u nama postane stvarnost? Dok to naučimo temeljito kako se to zapravo događa? Treba ne prestanu učiti, dakle, to je nekad napor možda umni. Kako ne prestano promatrati sebe da si zdrav, sebe da si uspješan, sebe da se sretno ženio, sebe da možeš imati djecu, sebe da dobro odgajaš djecu, sebe da dobro ti ide tvoj posao. Ako tako gledaš, ćeš vidi kako cijelo tvoj organizam, dakle ne samo tvoje tijelo, nego tvoja psiha i tvoj duh. To je duhovna duša. Rade na tome da se to dogodi. Jer pazite, mi imamo u sebi duh, a Bog je duh. Duhovnu dušu. Prema tome kad je ovo duhovnu dušu, to znači da imamo nešto božansko u sebi. Čovjek je od Boga stvoren. I zaista ima nešto božansko. Ne kao životinje koje toga nemaju. I biljke koje toga nemaju. Zato dakle kad dodirneš to božansko u sebi, a to je upravo duhovna dimenzija, a duh je upravo dobrota, ljubav, nježnost, zdravlje, mir. Kad to dodirneš u sebi, tada cijelo tvoje biće reagira. Ali to je dobro što su nam neuroznanosti otkrile da kad ja mislim dobro, da na tijelu se dakle, tijelo moje fizičko, dakle ja mislim duhovno, a tijelo ozdravljuje, stanice tijela se mijenjaju. Zašto? Pa zato što moja duhovna duša oživljava svaku stanicu moga tijela. Oživljava sve, sve sposobnosti i funkcije moje psihe. Oživljava sve organizme moga tijela. Cijeli organizam, dakle sve organe. I ako smo toga svjesni, onda nam je dakle jasno kako je vjera zapravo čudesna božanska stvarnost koja nam se nudi. A mi tako ostajemo slijepi. Kako je moguće godinama biti u ekisti? Neće mi danas jedna gospođa, joj vele časti, gotovo je zaplakala, joj, profesore, bila ja sam s jednom gospođom divrom, koja vas tako poštuje, i rekla mi je ovo, joj, o kad bi on došao jedan puta k meni, samo da ga dodirnem, samo da ga dodirnem. Često mi puta, tko kažu ljudi, svim vas barem dodirnuti, a onda kad dođem ja u svoju kapelicu, sam kažem, gospodine, ne dopusti da uzar od mene dodiru, nek dodinu tebe u meni. Gospodine, ja hoću vjerovati da zaista mogu biti posrednik. Ja sam svećenik katoličke crkve. Prema tome ja posredujem ljudima ispoved, ja upraštam grijehe, ja krstim, ja krizmam. Ja im dajem tvoje tijelo, pretvaram kruh u tvoje tijelo. Dakle, ja radim tvoj posao božanski. I daj da kad me ljudi dodiru mene kao svećenika, onda je mene kao vjernika, daj da dožive doista tebe. Da se i danas događa, Isuse, kako ideš našim ulicama, naše hrvatske domovine, po svim selima i kako liječiš čudesno. O kad bi se mi tako, kad bismo se mi promijenili, prijatelji dragi, cijela Europa bi se okrenula nama i Bogu. Ali zašto ne bismo to jedan puta napravili? Pojdimo torej polako po tem potezu.